Ako misliš da je visina plaće znak da je netko uspješniji financijski od nekog drugog koji ima nižu plaću, onda pogledaj ovaj video gdje ću ti objasniti kako netko sa manjom plaćom može dugoročno biti uspješniji od nekog sa većom plaćom. Jer visina plaće nije znak da je netko financijski uspješniji, već ono kako raspolažeš s tom plaćom će dugoročno pokazati i dovesti te do vrha ili do dna. Evo ovdje imam primjer dva lika, dakle prvi od tih likova od 3000 eura mjesečno i od te plaće investira samo 100 eura, što je u principu manje od 10%, i nakon 20 godina uz 8% godišnjeg prinosa on će skupiti i investirati nekih, odnosno akumulirati ukupno nekih 57.760 eura, što opet dobar iznos i ako recimo on ima sad 30 godina, to će sa 50 godina biti stvarno dobar iznos, ali s obzirom na visinu plaće tu se moglo postupiti puno bolje. Sad drugi lik koji ima plaću 1500 eura mjesečno, investira 300 eura, što je 20% njegove plaće i može živjeti unutar svojih mogućnosti, jer naravno ovisi gdje živi i o njegovoj financijskoj situaciji, je li ima djecu, je li oženjen, i sve to naravno igra veliku ulogu. I nakon 20 godina tu je iznos investiran naravno uz istih 8% godišnjeg prinosa, 173.280 eura, ogromna razlika, a plaća je bila duplo niža plaća od ovog lika, ali on je s njom puno bolje postupao i zato na kraju dugoročno ima puno bolji financijski rezultat. Dakle, visina plaće nije znak da je netko sad uspješniji, već dugoročno kako njom raspolažeš će pokazati jesi li uspješniji ili nisi.